Жанна! Uvijek je faljen. Uvijek je faljen. Evo nas. Evo nas. Lipo ste mi pivali. Jeste čuli nas? Ma da, odlično. Čuje se. Pa da. Snimio to. Odlično. Kako, nismo ovdje spremite na stolu. Pa da. Žana, žana. Evo daj tu vodi. Napra, drago. Šta je bilo? Ništa. Na stolu. Ali treba imamo. Pa jedno ima, ne dvije. Ono je dosta, ja. Ovo snima sve kuće, da? Stojimo datum 5.12.22. Ne diraj ništa. Niste dobro namislili datum. Nema veze datum, to piše nema veze. Peti. A šuti ti. Ma pusti, ne može peti, peti. To ne ide na, ne snima tamo. A, ja kažem, danas je šest. Dobri su Krste, ti si dobar, pa si sada svoj. Pokri kameru. I na njime ne vidiješ pati,
Evo, braćo i sestre, danas je današnji dan na blagdan Svetog Nikole, biskupa, putnika, zaštitnika, pomoraca, đaka, vojnika, studenata. Evo, drago mi da smo se danas ovdje okupili ovdje na ovom našem lijepom mjestu. Eto, hvala Bogu da nas je Bog pustio da možemo ovdje zajedno staviti ovu svetu misu. Pozdravim oca dragog biskupa, moga dragoga, veliko prijatelj da se odazvao i da može predvoditi ovu svetu misu. Oče biskupa, izvolite. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Evo, zahvaljujem fra Ivanu na pozivu po drugi put. Pre 3 godine smo ovdje prvi puta slavili svetu misu u čast svetom Nikoli, biskupu zaštitniku mnogih zanimanja, ali prije svega prepoznatom kao zaštitniku ribara, pomoraca, djece, putnika i jedan od najštovanijih svetaca uopće u katoličkoj crkvi. A živio je u davnom 4. stoljeću i ostao do danas simbol, odraz Božje ljubavi, dobrote, darivanje. Tako da i danas kad djeci spominjete svetog Nikolu, onda znaju da su darovi u pitanju i da se nešto očekuje. A zapravo, Bog nam je svima darovao život, darovao svoju ljubav u Sinu Isusu Kristu i njegovom žrtvom koju sada slavimo u svetoj misi. Molimo zapravo po zagovoru svetog Nikole da i nama u životu bude prisutan, da i nas blagoslovi, da po zagovoru svetog Nikole i nas učini znakovima svoje dobrote. Za sve one trenutke kad nije tako bilo, kad smo sagriješili, kad smo drugoga povrijedili, kad nismo bili Boži, nego možda svoji, da se zapravo pokajemo iskrena srca pred Gospodinom za sve ono što Boga u našem životu nije dostojno. Skrušeno recimo zajedno. Ispovijedam se. Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, Tvome se milosrđu žarko utječemo, zagovorom svetog biskupa Nikole, čuvaj nas od svih opasnosti života, da bez zapreke idemo putem spasenja. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Sada poslušajmo riječ Božju. I za prvo čitanje pjevat ćemo Gospodin je pastir moj. Čitanje knjige proroka Izaije. Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Govorite srcu Jeruzalema, podvikujte mu da ste mu ropstvo dokonča, da mu je krivnja okajana, jer iz Gospodnje ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite put Gospodnji u pustinji, poravnite u stepi stazu Bogu našemu. Svaka dolina nek se povisi, svaka gora i brežuljak neka se spusti. Što je krivudavo, neka se izravna, što je hrapavo, neka se izgladi. Objavit će se tada slava Gospodnja i svako će tijelo vidjeti, jer Gospodnja su usta govorila. Glas govori,
viči, odgovori, što ću vikati? Svako je tijelo trava, kod svijet poljski sva mu draže. Sakne trava, vene cvijet, kad da gospodnje preko njih prođe. Doista narod je trava, sakne trava, vene cvijet, ali riječ Boga našega ostaje do vijeka. Na visoku se usmi goru, blagovjesnice Sionska, podigni snažno svoj glas, blagovjesnice Jeruzalemska, podigni ga, ne boj se, reci judejskim gradovima, evo Boga vašega, gle, gospodin Bog dolazi u moći, mišicom svojom vlada, gle, naplata njegova s njime i nagrada njegova pred njim, kao pastir pase stado svoje, rukama ga svojim sakuplja, jaganjce nosi u naručju, a dojlicama odpočinu daje, riječ gospodnja. Gospodin je pastir moj, zna se ne boji, jer on je sa mnom. Pjevajte gospodinu pjesmu novu, pjevaj gospodinu sva zemljo. Pjevajte gospodinu, hvalite ime njegovo, navješćujte iz dana u dan spasenje njegovo. Gospodin je pastir moj, zna se ne bojim, jer on je sa mnom. Njegovu slavu, svim narodima čudesa njegova, nek se govori među poganima, gospodin kraljuje, narodima pravedno upravlja. Gospodin je pastir moj, zna se ne bojim, jer on je. Raduj se nebo i kliči zemljo, neka huči more i što je u njemu, nek se raduje polje i sve što je na njemu, neka klikće šumsko drveće. Gospodin je pastir moj, zna se ne boji. Jer on je sa mnom. Neka klikće pred gospodinom, jer dolazi suditi zemlji, sudit će svijetu po pravdi i narodima po istini svojoj. Gospodin je pastir. Dajte i nju, veću mu mrelu, onu donestavu manja. Di? Onu kod fra Ivana. E? Ova mu je veća. Pa mu ovu dajte, onu donesim. Aleluja. Gospodine, sluga tvoj sluša, ti imaš riječi života vječnoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reči svojim učenicima, što vam se čini? Ako neki čovjek ima 100 ovaca,
jedna od njih zaluta, neće li on ostaviti onih 99 u gorama i poći potragu za zalutalom. Posreći li mu se te nađe, zaista kaže vam, raduje se zbog nje više nego zbog onih 99 koje nisu zalutale. Tako ni Otac vaš koji je na nebesima neće da propadne nijedan od ovih malenih. Riječ je Gospodnja. Hvala tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, evo navještena nam je Božja riječ proroka Izaije u duhu došašća o pripravljanju puta. I Božja ljubav za svakog čovjeka iskazana u Isusovoj prispodobi, u jednoj izgubljenoj ovci. Sve se to uklapa u današnji blagdan proslavu svetog Nikole, koji je oličenje i te Božje dobrote i one nade koju navješta Izaija da će doći spasitelj svijeta. Sveti Nikola kao zaštitnik pomoraca i ribara umro je davne 327. godine na današnji dan i bio je pokopan u Miri, današnja Turska, ali zbog osvajanja tijelo mu je preneseno u talijanski grad Bari, gdje se i danas nalaze njegove relikvije. O njemu su ispričane mnoge legende, pobožne predaje, a one uvijek govore o svećevoj dobroti i želji da pomogne potrebnome, da izbavi iz nevolje, i prema predaji Nikola je taj koji je činio velika čudesa. Pred 2 godine i sam sam imao prilike nekoliko dana boraviti u Bariju i onda nam je nadbiskup Barija pričao da su moći svetoga Nikole bili poslali u Rusiju, dakle u Moskvu, na 1 dan. Molio je patrijarha gore, to je bilo prije ovog rata i svega, i da je to bio nevjerojatan događaj, a da nakon toga, kad su moći vraćene natrag u Bari, da svake godine više od 100.000 Rusa dođe hodočastiti svetom Nikolu u Bari. Toliko je on i na istoku, dakle i na zapadu, možemo reći popularan. Toliko mu se ljudi utječu, toliko je on odraz Božje dobrote, zaštite i pomoći, da je do dana današnjega, dakle tolika stoljeća i posle, nije se i glas o njegovoj dobroti, svetosti, zagovoru umanjio. Ali velim, opet oličenje onoga što i u našoj kulturi postoji, u našoj vjeri, jesu darovi koje dobivaju djeca na dan svetog Nikole, jer je on taj koji pomaže. Jedna od legendi pričala je kako je upravo tako spasio 3 djevojčice u njegovom susjedstvu. I otuda ta tradicija od tada, od te legende, da se pomažu, da se darivaju djeca u njegovom blagdanu. Ali isto tako, on je zaštitnik pomoraca i ribara. Ne samo, dakle, darovi i djeca, nego je puno predaja ispričano kako je upravo na njegov zagovor, na molitvu svetom Nikoli, utišana oluja, prestala nevera, uspio ribolov, sretan povratak kući pomoraca. On je smirio morsku oluju ne zato što je posjedovao nadnaravne moći, nego zato što je nastojao svoj život oblikovati u svjetlu Kristova evanđelja. A onda se Bog njime poslužio da bi se po njemu pred svijetom proslavio. Na svetom Nikoli u njegovu životu oslikavala se riječ svetoga pisma, zbog svoje dobrote, pomaganja drugima, spašavanja života, sveti Nikola živi i svjedoči ono što navijesti Izaija. Kako su ljupke po gorama noge glasonoše radosti. Po takvim glasnicima Gospodin tješi narod svoj, da svi krajevi svijeta vide spasenje Božje. Ili ono što bi napisao sveti Pavao, Nikola je živio Božju riječ, bio je živo Božje pismo upisano u srce, a ne u kamene ploče. Sveti Nikola
dobro je shvatio, a onda i živio Isusovu riječ evanđelje. Najveći među vama neka vam bude poslužite, jer tko se ponizi bit će uzvišen. Vraćamo se ovom mjestu, puntu Oštrice, ovoj kapelici, svetom Nikoli podignutoj u čast davno, pa onda obnovljeno i nedavno. I koliko je takvih punta, ne samo na Jadranu, nego diljem svijeta. Podizali su ih pomorci, ribari, moreplovci, da bi i prolazeći raznim morima, kanalima, uvalama, imali svoga zaštitnika što bliže. Da bi mogli ploviti morem, ribariti, bordižati. A to je uvijek zahtijevalo i odvažnost, i vještinu, i snalažljivost, upravljanje brodom ili ribolov kao zanat, vještina, posao kojim se uzdržavala obitelj i privređivalo za život. Borilo se s morem i protivnim vjetrovima, izlazilo na kraj s najrazličitijim neprilikama i poteškoćama. Kad kada, to je mogao biti slab ulov, prazne mreže. Ponekad možda novi propisi, uvjeti u kompanijama za koje se ribari ili plovi. Nevolja doista može doći sa svih strana, i dan danas, i od nevremena, i od gusara, i od kvara na opremi, do susreta sa unesrećenima kojima treba pomoći. More koje nas okružuje uvijek predstavlja neizvjesnost i izazov. Izazov s kojim se treba suočiti. I zato zvanje pomoraca i ribara stalno potiče na vjeru i providnost. I kako ribari kažu, bit će kako dragi Bog da. Puno sam puta to čuo iz usta ribara i onih što od mora žive. I more je zapravo slika životne borbe koju treba prevladati, izdržati, s pouzdanjem i sretno u luku stići. Nepisano je pravilo da su na moru svi upućeni jedni na drugi, jer svakome može zatrebati pomoć. Solidarnost mornara sastavni je dio njihova zvanja. To se jednostavno podrazumijeva. Sveti Nikola, zaštitnik pomoraca i ribara, tolike kapelice, znak su upravo te blizine. Svetom Nikoli se utječu da bi im pomogao u tim neizvjesnostima, u tim bordižanjima, u tim nevremenima i nevoljama. Jer Sveti Nikola je za svoga života uvijek drugima činio dobro i zapravo svojim životom pokazivao da se može živjeti drugačije, sretnije i ljepše kad se živi za drugi. Postao je svjedokom Božje ljubavi za čovjek, znakom Božje providnosti, Božjeg djelovanja po Isusu Kristu, spasitelju čovječanstva. Evo to je lekcija koju trebamo od svetog Nikole naučiti, živjeti za druge i vjerovati da Bog sve može okrenuti na dobro. Tome je sveti Nikola vjerna slika. Nikola nas uči pouzdati se u Boga, Bogu vjerovati i kad je teško, opasno i neizvjesno, ali i kad nam ide, kad smo uspješni. Sveti Nikola uči nas dobro činiti drugima i poziva da postanemo znak te Božje ljubavi i dobrote koja svijet čini ljepši. Zapravo čini ga onakvim kakvoga ga je Bog za nas htio. Na koncu, zapravo, bez obzira čime se u životu bavili, a ovdje oko mora živjeli, ma i kad bi bili dalje od mora, svaki čovjek je na svoj način pomorac na moru života i treba mu i putokaz, i zaštita, i siguran pravac, a to je upravo sveti Nikola. Zato svima koji danas slave svetog Nikolu čestitam, bilo kao sveca čije ime nose, bilo kao svog zaštitnika, i želim vam blagoslovljenu plovidbu morima, ali i morima života. I neka sve vas i vaše najmilije na tom putovanju prati nebeska zaštita svemogućeg Boga po zagovoru svetog Nikole. Amen.
Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetomu od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Iznesimo pred Gospodina svoje molitve i prošnje. Za crkvu Božju, predvođenu papom Franjom, da bude odraz Božje dobrote, da navješta evanđelje i po zagovoru svetog Nikole privodi ljude Bogu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da svi bolesni i neboljni ustraju u molitvi i po zagovoru svetog Nikole zadobiju Božju pomoć i milosrđe, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve pomorce, ribare, moreplovce, sve one koji su svojim pozivom, životom vezani uz more, da osjete Božju blizinu po zagovoru svetog Nikole i uvijek sretno prispiju kući u svoju luku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo s molitvom crkve za mir u svijetu, osobito za mir u Ukrajini, da sveti Nikola svojim zagovorom pomogne da se zaračene strane urazume, da prestane razaranje i da se vrati mir u ljudska srca, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve drage nam pokojne, sve one kojih se s ljubavlju sjećamo, čije je živote Bog utkao u naše živote, a osobito za pokojne ribare i pomorce i one koji su svoje živote izgubili u moru, da ih po zagovoru svetog Nikole Bog zauvijek primi k sebi u kraljevstvu nebeskom, molimo te. Gospodine, usliši nas. U trenutku tišine dodajmo i osobno svoje molitve koje smo danas ovdje prinijeli na oltar, nakane koje želimo po zagovoru svetog Nikole dati Gospodinu. Bože, koji u svemu na dobro surađuješ s onima koji te ljube, primi i usliši ove naše molitve, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Broj 7. Život svoj prikazujem Bogu. Život svoj prikazujem Bogu. Za budućnost Hrvatskom. Čekaj, žani listu. Žana ti tamo se dala.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvali slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetoj crkvi. Gospodine, po svetkovini blaženog Nikole donosimo darove na Tvoj oltar. Budi nam milostiv, otpusti nam grijehe, da Ti naši prinosi i molitve budu na slavu po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Ti svoju crkvu veseliš blagdanom svetoga Nikole, krijepiš je primjerom njegova života, hraniš propovjedanjem i zagovorom štitiš. I stoga s mnoštvom anđela i sveti, Tebi kličemo pohvalnu pjesmu. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha Svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, On uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Pomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Tomislavom i sveukupnim svećenstvom. Pomeni se i naše braće i sestara koji usnuše nadu skrsnuća i svi koji premenuše u tom smirovanju, prevedi i svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudanici vječnog života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostlom Tvojim slavnim učenicima, sa sveti Josipom i svima svetima koji žive u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo darom božanskog posinjenja. Obratimo se stoga Ocu Nebeskom, Isusovim riječima. O
Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda. Čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daj. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, dar joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I duhom Tvojim. Taj Kristov mir pružite jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevi. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Duše života, ljubavi vir. Pod dušom našim donosiš mir. I snagu daješ na putu tom. I vodiš nas u očev dom. Ti vodiš nas u očev dom, o divna tajno ljubavi zna, što svjetlom svojim razgoniš mrak. Ti snagu daješ na putu tom, ti vodiš nas u očev dom, ti vodiš nas u očev dom. Sunce živ. Yeah.
вечно скучено. Душо Христова posvećena. Među rane svoje sakrime, ne dopusti da se odjelimo od tebe, od neprijatelja zlobnoga obrani me, na času smrti moje zovi me, i zapovjedi mi da dođem k tebi, da se sa svetima tvojim hvalim, ali vijeke vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se. Gospodine, nahranili smo se svetim otajstvima. Ponizno molimo da i mi po primjeru svetoga Nikole ispovjedimo što je on vjerovao i u djelo provodimo što je živio i naučavao. Po Kristu Gospodinu naše. Dragi otče, biskupe, kako da izrazim svoju radost, svoju hvalu, da ste došli ovdje danas, da ste uputili riječ ovdje, dakle, našim župljanima i da ste donijeli radost ovdje među ove ljude, da napokon i ova oštrica, ja bih rekao, ima malo života u sebi. Ovdje gdje su mnogi naši djedovi, prajedovi, dolazili, molili se, zapaljivali Bogu za sva ona dobra koja su na moru, dakle, doživjeli i učinili. Još jedno velika vam hvala i uvijek računam na vas, pomoću Božju. Draga braća i sestre, hvala lijepa svima vama što ste došli i da se odazvali, da smo mogli zajednički slaviti ovdje svetu misu. Ja sam ovu svetu misu imao za sve naše drage pomorce. Hvala dragom Bogu. Sve naše zahvale idu njemu, što nam je dozvolio, malo nas je ovo blagoslijeđe i sada još malo škropi, ali smo sve stigli, Bogu hvala, i mogli imati ovdje svetu misu, bila je druga varijanta na trajektu. Mislim, ako ne bude kiše, meće ono trajektu misu. Ali ljepše je da smo imali ovdje kod kapelice, i evo neka sveti Nikola zagovara i prati, i po njegovu zagovoru neka vas dobri Bog u svemu blagoslovi. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas i sačuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Nebesa, ne se voli, naše grudi gromki glas, neka je. Čuje Isus pa, Isus Hrste srcu tvoj, znamar dan se u nebom, dušom vjerom je santoj, zagrčasni bi. Blagosilamo te, jesi svojim svetim križem svijet okupio. Sram te bilo. Pa ne, daj sami se on igra. Pa ne moramo se igrati ovdje. Ne, šišku. Dobro je. Evo, mi vamo šišku u tebi. Da. Onda evo pa...
Aj, frate, vidiš kako će letiti kruna. A dokle ću mora stati? A evo ovdje je među ova dva borba pa da ga vidim. Ček, ček, sad da malo slikam Svetoga Nikolu, može? Baš je, baš je, baš je svet. Mali Sveti Nikola. Evo, izvolite. U, veliki je čovječe. Lipi Sveti Nikola. A sad ide vijena cijeli. E, a evo odavde bi ja povratao. Jel ti je ovo puno dalje podalo? Nije, ja to privučem. A onda privučem. Ajte vi iz ovoga, iz grebaštice dolje. Ovo ide dobro, to se privuče. A kad uđeš na trajekt, pa onda je trajekt, kad šijaš. Ko? Pa koji vide na brod neke? A koliko vas ima tu? Kad on šija, kad on šija, onda samo ovaj, samo ga isneš iz proje. Ej, ko mi je tu? Šta je to? Pisme si stavila? A, dobro, dobro. Mogla si ponijeti u krpanj, isto to vrijedi. Daj mi te, Ditrimu, daj. Zim, uzmi sve. Daj, kaj imaš. Sve, sve uzmi. Mogu ja onda to... Kopirati. Samo polako. Kad ide vijenac? Evo sad kad oni ukrcaju pa kad šija onda neka ga baci. A, to je dobro. Ako ne šija? E, ne, a kako će tu šije? Pa je požuri. A ski? Polako ne pali, aj. Ona njega pusti sad, jel? Uteći će ti ća. Neće. Zna, ono on je pametan pas. A di si njega žena držala kad je bisa bila? Nije bilo vidit kad je bila bisa. Ništa nije smetao, nije se uopće pojavljivao. On je bio ovaj, vezan za drvo. Aha. Taj biskup ide. Biskup ide, došao brodom ide. Brodom, brodom. Ajde, pa ima i fra Ivan ide. Samo polako, nemojte mi past. Vi imate cipele koje imaju ABS. Ne, imaju ASS. SS. Znate ASS? Da, da. Ako stane, stane. A ne u ruku ove. Dalibore, daj ruku, da. Biskupu Tomislavu. Ali dobro ide, biskup. A di vam je fra Ivan? Ivan je... On išao s opremom. Biće nam. Evo ide Ivan. Evo ide fra Ivan, mladi momak. Dinarac, e. Imaš čaču, šin se rogaj, ne sam rog. Brate, je li bilo koliko fotografija, videa? Biće, biće. Prijelo na televiziji ima jednu najmanje. Ima jednu možda, 23 snika. Opa, dobro. Stavuću, stavuću, to odmah će doći. Dobro. Продолжение следует...
Dobro ste ime ići men rekao gdje treba stati. Evo samo da slikam, evo, samo da slikam bacanje da vijenca. Nema. Ajde si jaj. Govori ti. Ajde si jaj. Ajde sad ga na provi baci gvardijan. Gvardijane na provi ga baci. Ajde pusti nek još ide tamo. Tako da vas lijepo vidimo. Zajitni ga na pljošku. Tako, eto. Vjenac u more bačen za... Je slikano! Evo ga, stižem!